ubačaj u kazneni prostor, nešto između ubačaja i udarca, na kraju odlična reakcija Hrvojevića kojeg je svakako iznenadila ova lopta koja je bila vrlo neugodna, međutim dobro je reagirao hrvatski vratar. Pad našeg igrača u kaznenom prostoru i to je kazneni udarac. Spomenuo sam da je Durdov izborio kazneni udarac protiv Njemačke, a očito mu to nije bilo dosta, pa ga je izborio i sada protiv Irske. Matthew Moore je skrivio taj prekršaj i zaradio još žuti karton zbog toga. Vidjet ćemo sada što se točno dogodilo. Čutuk ide prema lopti, Čutuk, Hrvatska vodi 1-0 protiv Irske. 1-0, 34. minuta, Mislav Čutuk zabija svoj treći pogodak u ovom krugu kvalifikacija u trećoj utakmici. Zadovoljan jasno izbornik Budimir, gledamo još jednom, lopta u jednu, golman u drugu stranu, nije imao šanse tu vratar Irske. Ubačaj i to je udarac, vratnica. Vratnica, Baković je pucao, na kraju je dirao loptu i protivnički vratar, pa onda ubačaj u kazneni prostor. Baković još jednom, međutim, ovoga puta ništa od toga. Vidjet ćemo, vjerujem, još jednom sada tu situaciju. Ubačaj na drugu vratnicu, udarac koji ide preko gola, Kejlok je pucao. Ubačaj iz kuta izveden, oštro u 5 metara i to je 2-0 za Hrvatsku. 2-0 za Hrvatsku, zabio je s brojem 4 Marko Zebić, stoper Hrvatske U17 nogometne reprezentacije koji je došao na skok i na kraju pogodio za 2-0. Tu je opet Karlo Pajsar. Pajsar diže u kazneni prostor. Udarac glavom i to hvata Kuni. Nema pogotka, 60. minuta. Prilika lijepa za Hrvatsku. Pucao je Čović. Čutuk već na drugoj strani je opasno pred golom Irske. Durdov ubačaju 5 metara i ovo je uspio neutralizirati na jedvite jade Kuni, vratar Irske. Zebić, jedna dijagonala na drugu stranu i sada prilika za Hrvatsku, tu je Čović, Durdov je u prilici, Durdov 1-1, Durdov pored gola. Biće udarac iz kuta za Hrvatsku, ušli smo u 66. minutu. Dobra lopta za Čovića na lijevu stranu. Čović izlači se na ubačaj. Čović ubacuje vrlo lijepo, pa onda Čutuk i lopta ide u ruke irskom vrataru. Zadnjih 15 minuta pred nama. Tu se jasno eventualna sudačka nadoknada. Čutuk sada daje loptu na desnu stranu. Tu je također igrač klupe koji puca s brojem 14, Vrzić na kraju lopta završava u mreži. 3-0 vodi Hrvatska. Tek što je ušao u igru, pogodio je Patrik Marić. 3-0 za Hrvatsku protiv Irske u 80. minuti. Bravo, bravo, bravo.
Hrvatskoj treba jedan gol za drugo mjesto. Pajsar prolazi svojeg čuvara i ovo je kazneni udarac. Kazneni udarac za hrvatsku reprezentaciju do 17 godina protiv Irske. E sada opet vjerojatno zadatak za Čutuka. Smiruje klupa jasno naše igrače. Čutuk će preuzeti odgovornost. Čutuk ili Kuni, Čutuk 4-0 za Hrvatsku, Čutuk zabija za 4-0 i skida dres. Vidite sada koliko to znači našim mladim reprezentativcima. 4-0 ima Hrvatska protiv Irske, uništili smo Irsku, iako još uvijek nije gotovo, ali zaista svaka čast našim mladim reprezentativcima. Podsjećam još jednom, 7 od 8 drugoplasiranih prolazi dalje. Čutuk još jednom ide pored gola ovoga puta. Baković ubacuje udarac i to je 5-0. 5-0, zabio je Puljić. Puljić je pogodio nakon još jednog kornera za 5-0 Hrvatske. I ovo je toliko važan pogodak jer s ovim pogotkom definitivno smo dakle ostali na drugom mjestu. Iako se Njemačka vratila na -1 protiv Portugala, sada smo definitivno učvrstili tu drugu poziciju. Pogledajte slavlje naše klupe. 5-0 za Hrvatsku, Puljić je zabio. Gledamo još jednom taj ubačaj i na kraju pogodak Puljića. Kakva napeta završnica, iako utakmica rezultatski uopće nije bila napeta. Hrvatska je zapravo od prvog poluvremena sve napravila kako bi uvjerljivo pobjedila na ovom susretu. Hrvatska je na kraju slavila 5-0 protiv Irske i završila na drugom mjestu ljestvice. Hrvatska je na kraju na poziciji koja vodi na europsko prvenstvo.